Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima ovu prispodobu. Kraljevstvo će nebesko biti kao kad 10 djevica uzeše svoje svjetiljke i iziđoše ususret zaručniku. 5 ih bijaše ludih, a 5 mudrih. Lude uzeše svjetiljke, ali ne uzeše sa sobom ulja. Mudre pak zajedno sa svjetiljkama uzeše u posudama ulja. Budući da je zaručnik okasnio, sve one zadrijemaše i pozaspaše. O ponoći nasta vika: evo zaručnika, iziđite mu u susret. Tada ustadoše sve one djevice i urediše svoje svjetiljke. Lude tada rekoše mudrima: dajte nam od svoga ulja, gase nam se svjetiljke. Mudre im odgovore: nipošto, ne bi doteklo nama i vama. Pođite radije k prodavačima i kupite. Dok one odoše kupiti, dođe zaručnik, koje bijahu pripravne, uđoše s njim na svadbu i zatvore se vrata. Poslije dođu i ostale djevice, pa stanu dozivati: Gospodine, Gospodine, otvori nam. A on im odgovori: zaista kažem vam, ne poznam vas. Bdite dakle, jer ne znate dana ni časa. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija, 9. kolovoza na dan njezine mučeničke smrti crkva se spominje svete Terezije Benedikte od križa, židovske doktorice filozofije Edith Stein, koja je prešla na katoličanstvo i postala karmeličanka, redovnica. Na koncu njezinog života završava u zloglasnom logoru Auschwitz u Poljskoj, gdje biva ubijena u plinskoj komori. Ona je rođena 1891. godine u poljskom gradu Vroclavu, u obitelji koja je brojala 11 djece. Nedugo nakon njezinog rođenja 4 djece umire. Nakon toga i otac, te majka sama preuzima brigu o obitelji. Njezina majka, iako pobožna židovka koja je htjela obitelj odgajati u tome smjeru, primijetila je da Edith uvijek ide u svome smjeru, da ima svoje misli, svoje ideje o životu. I tako se s 15 godina radikalno opredjeljuje za ateizam, nadahnuta ljubavlju prema filozofijom koja je isključivala bilo kakvu religijsku transcendenciju. I u to vrijeme, nakon prve godine studija u svojoj domovini, biva oduševljena s vodećim, živućim filozofom toga vremena, a to je bio Edmund Husserl, te se seli u Njemačku, u grad Göttingen, gdje on predavao. Ona je nakon nekoliko godina doktorirala i postala njezina asistentica, a upravo s Edmundom Husserlom je upoznao njezin prijatelj koji se zove Adolf Reinach i on ima ključnu ulogu u Terezijinom obraćenju. Ne njegov život, nego njegova smrt ima ključnu ulogu. Naime, 1917. godine je poginuo i Terezija, tada Edith Stein, počinje se družiti s njegovom suprugom, udovicom, i gleda kako ta žena u silnoj patnji koju je proživljavala zbog smrti svoga muža, sa snažnom vjerom u Krista uskrsloga, na način koji Edith do tada nije vidjela, proživljava svoju patnju. I gledajući tu ženu i njezinu vjeru, polako se u Edith počinje
lomiti njezin ateistički stav. Nakon toga dolazi kod svojih prijatelja, jednog mladog bračnog para, te u trenutku kada je imala viška vremena poseže za njihovom policom i na toj polici nalazi knjigu Život Svete Terezije Avilske. Te 1921. godine, u samo jednoj noći, Edith je do kraja pročitala knjigu Život Svete Terezije Avilske i oduševila se za katoličanstvo. Već sljedećeg dana nabavila je katekizam i mali misal i počela istraživati katoličanstvo. Kada je imala 31 godinu, 1922. godine biva krštena. Nakon toga ulazi u karmeličanski samostan i postaje redovnica. Uzima ime Sveta Terezija Benedikta od križa. U to vrijeme nacizam je već bio dobro razgranat i premda su se u početku pošteđivali Židovi koji su prešli na katolicizam, 1937. godine Papa Pio XI objavljuje encikliku u kojoj osuđuje nacionalsocijalizam i tada se prestaju pošteđivati Židovi koji su prešli na katoličku vjeru. U tome trenutku Sveta Terezija Benedikta od križa odlazi u Nizozemsku. Međutim, 1942. godine i nizozemski biskupi osuđuju nacionalsocijalizam te počinje progon. Progon i tih Židova koji su postali katolici. I tako Sveta Terezija Benedikta od križa biva sa svojom sestrom odvedena u Auschwitz, zloglasni logor, gdje je ugušena u plinskoj komori na današnji dan, 1942. godine. Crkva nam upravo danas daje evanđelje o mudrim i ludim djevicama na dan kada je svoj život Gospodinu konačno predala Sveta Terezija Benedikta od križa. To je mudra djevica. Ona koja traži istinu, koja ju traži do kraja. I kada ju pronađe, čuvaju poput onog dragocjenog bisera iz evanđelja. I pod svaku cijenu ostaje s njime. Ne želi odstupiti od te istine, čak i kada je život u pitanju. Ona ide uvijek do kraja. Dragi brate i draga sestra, neka te prati njezin zagovor.